Znate li kako je šumski ježić Ježo pronašao svoju najveću tajnu? Pratite njegovu čarobnu pustolovinu i otkrite kako su ga bodlje pretvorile u nezaobilaznog junaka šume. U šumi mirisnog borja, gdje su se zlatne sunčeve zrake plele kroz krošnje, živio je mali ježić po imenu Ježo. Iako je volio svoje prijatelje, brzu vjevericu Lulu, mudru sovu Sofiju i veselog zeca Zekonju, često se osjećao nevidljivim. Svi imaju nešto posebno. Lula skače po granama, Sofija zna sve tajne šume, a Zekonja uvijek nasmiješi sve. A ja? Ja samo imam ove glupave bodlje. Šaptao je Ježo, gledajući kako se svjetlost igra na njegovim bodljicama. Jednog jutra šumu je obavio uzbuđen glas. Nestala je zlatna šišarka. Vikala je Lula, trčeći od drveta do drveta. Zlatna šišarka bila je čarobni predmet koji je svake godine osiguravao plodnu jesen. Bez nje šuma bi ostala bez hrane za zimu. Moramo je pronaći prije zalaska sunca, rekao je medvjed Bruno, okupivši sve životinje. Ona je negdje u kamenoj dolini, ali put je opasan, pun je klizavih kamenja i trnovitog grmlja. Sve su životinje šutjele. Kamena dolina bila je neprohodna za većinu. Čak ni vjeverice nisu mogle skakutati po krhkim stijenama. Tada se Ježo tiho javio: "Ja ću otići." S tim, upitala je Lina, pokazujući na njegove bodlje. "Kako ćeš se provući kroz trnje?" "Možda su bodlje upravo ono što mi treba," odgovorio je Ježo. Put do kamene doline bio je izazovan. Ježo se penjao uz strme stijene, koristeći bodlje kao kuke da se ne sklizne. Kad je stigao do grmlja punog oštrog trnja, shvatio je da su mu bodlje savršena zaštita. Trnje se nije moglo probiti kroz njegove bodlje. Konačno je ugledao zlatnu šišarku, zarobljenu u šupljini ispod kamena. No čim ju je dotaknuo, začuo je šuštanje. "Ovo je moja šišarka," rekao je škrti jazavac Grgo, izlazeći iz sjene. "Ona će mi donijeti sreću." Ježo je morao biti pametniji. "Grgo, zlatna šišarka ne donosi sreću samo jednome. Bez nje cijela šuma će gladovati. Zar želiš da tvoji prijatelji pate?" Grgo je podigao obrvu. "Ali što ću ja dobiti?" "Možemo podijeliti hranu s tobom," rekao je Ježo. "I bit ćeš heroj koji je spasio šumu." Grgo je napokon pristao. Ježo je privezao šišarku na svoje bodlje i krenuo natrag. Na povratku koristio je bodlje da nosi hranu za Grga, dok je mudro izbjegavao opasnosti. Kad se vratio, sve su životinje plesale od sreće. "Ježo, ti si čudo," pjevala je Lula. "Tvoje bodlje su bile savršen alat." Mudra Sofija dodala je: "Nisi samo donio šišarku, donio si i pouku da svaka mana može postati vrlina." Ono što nas čini drugačijima, često je upravo ono što nas čini posebnima. Kada prihvatimo svoje posebnosti i koristimo ih s hrabrošću, možemo promijeniti svijet oko sebe, čak i ako smo samo mali ježić s bodljama.